Dobro večer, poštovani gledalci, dobrodošli na utakmicu 13. kola Lige Republike Srpske između košarkaškog kluba Studenti Banja Luke, košarkaški klub Rad Kurtis bio iz Kipra, kada su utakli drugo vrijeme Kapitan Kokuruš, 5 Busović, 6 Zelanović, 7 Krdača, 8 Vladić, 10 Dragović, 12 Stotović, 13 Trebatović, 14 Ilić, 15 Kocka. Primjer ekipe Bogislava Čeća. Za ekipu Sputnika postupaju drugi minus kapitan Srđa Lončar, 4 Rajković, 5 Kuljević, 6 Cunkog, 7 Križević, 8 Lukić, 9 Tomirović, 10 Kulaš, 11 Lončar Peža, 12 Lončić, 14 Tomić, 15 Lijević, 13 Lijević, 13
Thank you.
Hrvatski!